donio čitav otok Žirje i sve one ljude koji su bili ovdje. Svojoj sestri Čiki, i ona bila Čika, njegova sestra. Ona je bila predstavnica samostanog Zadra. Dakle, poklonio crkvu. Čitav otok, sve živo, crkvu. 1800, dakle, do onda smo bili crkveni otok. Znači, oni su bili apsolutni vlasnici i pojedini neki plemići, ono i tako, kojima crkva dala ustupke i to. Ovaj narod koji sad živi ovdje, najvjerojatnije je to naselio ovaj otok sa onim previranjima u Bosni, sa Turcima iz Bosne, Srebrne, lijevo, desno, kako su bježali od Turaka, naseljavali su, dolazili su na granice Venecije, tako. Šibenik je bio pod Venecije. Di će ti narod? Pragu pošalji dolje na otoke. I, pošto je ovo sve crkve, mi smo bili, ti naši preci su bili doseljenici koloni. Koloni. Onda crkva rekla, ajde lijepo kopaj ovdje sve ovo što iskopaš, što ogradiš, to je tvoje. I zato je to sve iskopano. Ne, oni su to kopali iz gušta, kako se zove, iz gušta, iz razonode, iz razbibrike. Lijepa priča, moram priznat, baš lijepo. I tako je to sve ovo što vidite vi iskopano, oduzimao si, kamen si vadio iz zemlje da bi oslobodio malo onu zemlju, kamen u ograde, a ono zemlje malo i složio si da posadiš, ne znam, maslinu, lozu, smoku i ovo.